pozdrav, dobrodošli u novo izdanje podcasta Bura. Sa mnom danas u studiju gospodin Drago Štambuk. Gospodine Štambuk, dobrodošli u podcast Bura. Hvala vam lijepa. Gospodine Štambuk, vrlo bogat život. Evo, samo ću na početku za možda ljude koji su malo manje upoznati pročitati par stvari o vama. Dakle, hrvatski pjesnik i diplomat, postruci liječnik, internist i specijalist gastroenterologije i hepatologije. Dobre. Kao diplomat bio je opunomoćeni predstavnik Republike Hrvatske u, u Velikoj Britaniji tijekom domovinskog rata, od 95. veleposlanik u Indiji, Šrilanki, potom u Egiptu, u arapskim zemljama, Sudan, Jordan, Kuvajt, Libanon, Katar, Jemen, potom Japan, Koreja, Brazil. Trenutno na dužnosti veleposlanika Republike Hrvatske u Iranu. To je diplomacija. Dakle, objavili ste preko 70 knjiga poezije, antologija, prijevoda, jezikoslovnih rječnika i ogleda. Smatrani ste jednim od najznačajnijih suvremenih hrvatskih pjesnika. E, inače ste sa otoka Brača. U rodnim selcima utemeljili ste 91. glasovitu svehrvatsku jezično-pjesničku smotru Kroacija rediviva čakaj što o sa crticama ćemo... izmengove o tome ćemo posebno porazgovarati, da. koja ravnopravno tretira čakavske kajkavske i štokavske pjesnike ova čakaj što sa crticama uh, manifestacija bari, bazira se na ideji trojstvenosti hrvatskoga jezika što kako vi sami kažete i zagovarate dugo godina već je zlatna formula hrvatskoga jezika Gospodine Štambuk, od svega ovoga nabrojanog, dakle diplomacija, medicina, pjesništvo, ima li nešto što više volite u odnosu na drugo odvoje? Svi smo mi složene osobe i ono što je meni zapravo bitno u životu je biti kreativan i ako imate neke talente, mislim da ih trebamo iskoristiti, baviti se s njima. Imate onu priču biblijsku o trojici slugu kada im... Gospodar dade talenat i jedan ga zakopa, druga dva ga upotrijebe i onaj koji ga je zakopao i koji nije ništa učinio s njim na kraju stradava. Biti kreativan i činiti dobro, to su nekakve moje životne orientacije ili obsesije i također u zadnje vrijeme od kad je počeo rat ili prije rata domovina kao jedna velika tema, možda sam ili možda bi se moglo nazvati nacionalnim pjesnikom, jedna gospođa koja se bavi teorijom Kišnovac rekla sam sve hrvatske probleme riješio u svoje poeziji, ali problem da me mnogi ne čitaju ili ne uopće ne čitaju. Ali dobro, čovjek mora razmišljati i promišljati sve što se događa oko njega i mora biti ovaj, motiviran da, da radi dobro i da, i da bude koristan član zajednice, da osmisli svoj život na zemlji. Evo, tu sam da bih doprinio zajednici nekakvoj svojoj i široj, ja uvijek držim da sam domoljuba ali sam i kozmopolit bio sam u mnogim zemljama u svijetu i svugdje sam pisao knjige i o zemljama u kojima sam boravio sada mi je veleposlanstvo indije u zagrebu tiskalo moje pjesme na hindskom to su moje indijske pjesme i recimo oni koji su stručnjaci kažu da je to zapravo knjiga koja ulazi u srž hinduskog poimanja svijeta u iranu sam isto tako pisao iranske pjesme u brazilu su mi objavljene tri knjige na portugalskom jeziku kada mi je davao orden ministar vanjskih poslova brazila rekao je brazil je puno ljepše bolje svijetli u vašim knjigama nego li u stvarnom životu i ne znam što da vam kažem evo kako, skromno, kako, kako jako skromno od vas ono dobro je. A, danas to nije baš uobičajena stvar danas a, ljudi ono žele se istaknuti čak i ako nemaju neke ljudske kvalitete žele se prikazati kao da ih imaju pa sve je to nekako neko obještavilo ispod čega nema neke substance. jel to danas tako doba došlo jel to bilo tako vremena i vremena su, vremena su vrlo kritična. Ja ponavljam nisam pesimista, ali naša civilizacija je zapravo u propadanju. Ovaj, Potpuno se promijenila paradigma, evo sad dolazi ta umjetna inteligencija ili strojevna inteligencija. Jednoga dana ako dođu ti nekakvi roboti ili kiborzi koji će ovaj ovladati ljudstvom, oni će reći pa ljudi su zapravo inkompetentni, odnosno nas puno sporiji, mi ćemo morati imati čipove da bi se na neki način da bi bili bliže njima, da bi bili uspješniji. Sjećam se kad sam ulazio u akademiju Hrvatsku, onda sam održao jedan govor u kojem sam govorio o tome kako će jezik, poezije, metaforički jezik jednog dana biti jezik, subverzivni jezik ljudskog roblja. Ovo zvuči vrlo pesimistično, ali... Svijet se urušava, vertikala je potpuno izgubljena, sve u horizontali, materijalnome, duhovnost i duhovne vrednote su na, zadnjim mjestima kako opstati na ovoj planeti i preživjeti. Preživljavanje ljudstva, po mom sudu, je zapravo prioritetna stvar. Recimo, ako želimo da ovaj svijet ne propadne, ako želimo preživjeti, moramo proširiti svoja srca, moramo dati ljubav i primiti ljubav. Bez davanja ljubavi svojim bližnjima svijet će propasti ja sam u harvardu proučavao odnos principa i interesa u procesu donošenja političkih odluka i naravno kada gledate ovaj kako se zemlje ponašaju i u vanjskoj i unutarnjoj politici interesi su na prvom mjestu a principi deseto petnaest mjesto ako možete pofudrati ili podmazati svoj interes sa nekakvim principom ili načelom vi ćete to učiniti ako ne Naprosto ćete zaboraviti načela. Također me, recimo, jako brina odnos moći i prava. međunarodnim odnosima kaže se might is right, odnosno moć je u pravu. Ja kažem, ne, ne, obrnuto. Right is might, dakle, pravo je moć. Osobito za male zemlje kao Hrvatsku, mi se moramo držati univerzalnih principa, kao svojih načela i ponutriti ih kao svoj nacionalni interes. Mi nemamo ni nafteni, imamo samo ljepotu. Kako kaže Dostojevski, ljepota će spasti svijet, ali ona je u ovom slučaju pars prototo zapravo ljepota kao etičnost, kao etika i estetika. To su dvije vrlo vredne discipline na kojima bi morali više inzistirati i za, o kojima bi morali puno više brinuti no što brinemo. Danas je sve u u materialistički orijentiranom nekakvoj nahrupi. Geopolitika je sve. Tko će koga zakvačiti, tko će biti jači, tko će koga nadvladati. Je idemo... Na, na, cijelom svijetu ili je civilizacijska regresija se događa samo u zapadnoj civilizaciji ili i daleki istok, muslimanski svijet, je li šta je? ja mislim da svugdje je taj trend ovaj, prevalentan, možda negdje manje, negdje više, ali vidimo ove ratove, mislim, recimo Huntington, američki, ja sam recimo bio kod njega, on je stalno govorio o sukobu civilizacija. Ja sam ovaj, često se s njime svađao i govorio sam, gospodine Huntington, vi stalno crtate vraga na zidu, vrag će onda i doći jednoga dana. Iranci su vrlo mudro odgovorili na taj koncept sukoba civilizacija sa idejom ili konceptom dijaloga civilizacija, to je bio hatami s kojim, kak, kojim sam se čak i sreo u Kiotu dok sam bivala poslaniku u Japanu na konferenciji Religions for Peace, Religije za mir. I tamo sam s njim raspravljao o tom dijalogu civilizacije. Rekao sam, dijalog je zapravo jedno oruđe, to je jedan način, ali vi što morate definirati jest u kom smjeru ćemo ići s tim dijalogom, što hoćemo postići, što je naš cilj. To je jedan vrlo zanimljiv razgovor. Onda sam čak i na toj konferenciji imao jedan istup gdje sam govorio da ovaj naziv, ja sam bio jedni veleposlanik koji je bio na toj konferenciji u Kiotu, od svih ostalih u Tokiju, i rekao sam kako sve što je zajedničko religijima jest spiritualnost i da ako govorimo o religijama da se one među sobom razlikuju svaka ima nekakav svoj obrazac daje svoje preporuke ali ono što je zajedničko svima nama jest spiritualnost i da bi zapravo u konferenciju trebalo zvati spiritualnost za mir recimo Rama Krišna, čuveni indijski guru i učitelj, je govore da se svi ljudi penju k Bogu na vrh planine, ali svatko ide svojim putem i svatko izabire svoj put i načine penjanja. Dakle, ta bazična spiritualnost je ono što je zajedničko. Recimo, postoji ezoterija i egzoterija. Ezoterija je kad idete direktno k Bogu i spiritualnost vas kao takva obuzima, a egzoterija to su te religije i taj scaffolding, odnosno te, te, te skele koje običan svijet zapravo usmjeravaju, daju im naputke, ali to nije ono pravo. Pravo je zapravo ta nutrina i ta direktna komunikacija s Bogom koju poznaju ili prepoznaju samo mistici. Takvih mistika, recimo u Iranima jako puno, Rumi, Hafez, Sadi, Atar, Sales imaju, recimo, iranska kultura jako bogata s tim misticima i pjesnicima koji su direktno komunicirali s Bogom, oni su bili pravi ezoterici. Dakle, egzoterija to je ovaj izvanjski svijet, ali i nutrina je ona koja koriraje nas. Znači, za mene je uvijek duhovno ispred materijalnoga. I ta vertikala koja nas određuje u odnosu na Boga, jest ono što čini čovjeka okomitim, ako izgubimo tu vertikalu, nas u današnjem svijetu apsolutno gubi. Sve postaje horizontalno, sve je materijalno, u glibu smo to, te svakodnevice. Dakle, u zadnjoj svojoj knjizi koja se zove Uzgon. Uzgon je, upravo zborimo tim problemima, Uzgon je antigravitacijska sila koja drži brod na vodi, avion u zraku, tjera vodu u biljkama prema cvijetu koji onda cvijeta. Dakle, antigravitacijska sila je ona koju bi čovjek u duhovnom smislu trebao aplicirati na sebi u svom životu da ide prema gore, a ne prema dole, recimo. Kako je rekao čuveni mistik iz srednjega vijeka Angelus Silesius, humanitet, on je divinitet i bestialitet, što znači u prijevodu humanost, odnosno ljudskost bez božanskog je životinsko. Dakle, između anđela i Boga i svih tih nekih visokih univerzalnih načela i tog nekog životinskog animalnog unama, raspinju se, raspinje se ljudstvo, recimo Kain je očito na donjem dijelu te vertikale, Abel je gore, on je žrtva, a treći brat Set je nešto između, evo to je stanje ljudi, mi smo negdje između tog, očekivanog, visokoparnog, spiritualnog svijeta i tog materijalnog, blatnog svijeta zemlje. Naravno, mi smo na ovoj zemlji, ali ja vjerujem da mi nismo od ovoga svijeta. I zato što nismo od ovoga svijeta, moramo taj viši svijet pounutriti, na neki način živjeti po nekim načelima koja su univerzalna i koja čine čovjeka plemenitim, i uzdižu ga prema Bogu. Mislite li da će to, se, da će to biti moguće da se dogodi poglavito pa, na zapadu gdje je novac novi Bog postao? Pa znate šta, ljudi znaju cijenu svega, a ne znaju vrijednost ničega vrijednosti i vrednote su ono što nas drži ljudima i čini nas razliku od životinja. Ako ćemo samo gledati cijenu, pa ovo je skupo, ovakvu torbicu ću kupiti jer je skuplja, ovo je brend, ovo je, kako ja kažem na hrvatskom oznak, to je zapravo kriva orijentacija, potrošački mentalitet zapravo ruinira ovaj svijet i... Što je meni do toga da imam, ne znam, silne količine od dijela, dovoljno su mi dva od dijela ili tri. Zašto? Zašto gomilati, proizvoditi smeće, ovaj svijet prepun smeća? Kad sam pročitao negdje prije desetak godina da našim oceanima pluta kontinent načinjen od smeća, plastike, veličina Australije nisam mogao doći k sebi. Zamislite, kontinent, već na Australije napravljen od plastike, plovi našim oceanima. Ribe jedu tu plastiku, mi jedemo ribu, ta radi kao liječnik, ne znam što ona radi nama, ovaj, kakve autoimune ili druga agresivne bolesti može izazvati To je hormonalni disruptor. O tome se dosta piše no, u, u zadnje vrijeme. Posebno problem postoji kod predalo adolescenata, gdje i dječacima i djevojčicama remeti razine hormona u tijelu i onda istoga niz poremećaja. Sami, sami smo vlastiti neprijatelji, dakle svijet svijet srlja u neku budućnost koja je potpuno neizvjesna. Naime, izvjesno je samo to da ubrzanje pod kojim živimo danas je toliko visoko narasto da ja, kad sam dao jedan intervju u Iranu, taj Džerobe se zove taj magazin u prijevodu, znači iskustvo, jedno pet sati sam govorio na engleskom i to oni su naravno preveli i uzeli su u naslov jednu metaforu moju da da se svijet ponaša, odnosno, ljudi, kao da su na jednom biciklu i, i voze se i taj bicikl sve brži, brži i brži, ako se želimo zaustaviti više ne možemo se zaustaviti, jednostavno ćemo pasti u abisiji i razbiti se i propasti. I dakle to ubrzanje je toliko da je više neizdrživo, recimo, ovaj digitalni teror, recimo, ja nisam čovjek mlad da bih se zapravo sada bavio s tim aplikacijama i ostalim, ali to je takav teror. Stalno vam dolaze opcije neke, aplikacije maltretiraju vas. Ja kažem, gdje je opcija leave me alone, pustite me na miru. Greta Garbo je imala svoj izvijek, leave me alone. Pusti... Zašto nema te opcije? Ko to dirigira našim životima na način da nam ne da opciju pusti me na miru i nemoj me zagađivati sa tim porukama? To je, to je već umjetna inteligencija preuzela pa je, pa ta umjetna inteligencija je isto dio problema ovaj, ovoga svijeta i kako će to završiti, sam Bog zna. O, dakle, ovaj svijet postaje sve manji. Englezi bi rekli it's shrinking, dakle, opet ponavljam, ako ne proširimo svoja srca, ako ne budemo etični ili etični, ako ne budemo moralni, ako ne pokušamo živjeti jednim uzdignutim plemenitim životom, ovaj će svijet propasti. Ja nisam, ja nisam idealist, ovaj, ali nisam naivan. Znam da ti principi kojima, po, po kojima bi svijet trebao živjeti su ovaj, vrlo, vrlo rijetki i malo tko se njih drži, ali bez toga ja mislim svijet neće opstati dakle preživljavanje ovog planeta je zapravo osnovno pitanje danas da li ćemo preživjeti ili nećemo možda ovo zvuči prepesimistično ali ljudi kažu pa naći ćemo mi rješenja i tako dalje ali ta rješenja se ne nalaze mislim umjetna inteligencija maršira maršira velikim koracima za možda pet godina ono, ja možda ću istine... ja htjeti otići u planine i baviti se. Da, sve. ali ono, ne mož, neće se moći nigdje otići ne od neće. umjetne inteligencije, da, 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 ono da. će biti svugdje. I stvarno je ono pomalo to sve strašno, recimo ja kao dijete uh, u devedesetim science fiction film. Da, koje da. sam gledao, sad sve se događa, samo još teleportacija nije ali sve ostalo sve se to već događa uveliko Ja ne situuću. znam kako ljudi nisu zabrinuti ovaj. pa zato što su zabavljeni e to vam je kao ovaj, recimo ovaj, na titaniku lije se šampanjac valcer svira svi plešu a ledenjak je ne da iza ugla nego nego već udara u brod ja mislim da smo već prešli granicu preživljavanja, po mom sudu. To je zanimljivo. Takvu bojazan, recimo, uh, dijeli Elon Musk. Je li sa, uh, Musk koji doprinosi tome. Da, ali, ali on ja ga... dijeli tu zabrinutost. On kaže da je njegov najveći strah uh, izumiranje čovečanstva u smislu da, da su mnoge zemlje već prešle uh, granicu gdje se ne mogu, uh, ne mogu se prirodnim putama obnoviti, ali navodi Japan, navodi Bio sam južnu, i južnu, zato i spominjem, navodi Južnu Koreju kao primjere uh, zapravo nepostojeće reprodukcije i smanjivanja populacije. A mi smo u izvjesnom čorso kaku, kako ovdje bi u Bosni rekli, ovaj, dead end, I mean, ništa, ne, ne se previše jednostavno ovaj, moju, moju, zabrinutost, ali ja sam zapravo stvarno, stvarno, zabrinut za budućnost ovoga svijeta. I nisam ovaj u nekakvoj ono optimističkoj fazi mlađi, mlađi ljudi to nekako kao hvataju ali oni evo razgovarao sam s sa nekim mlađim ljudima pa i njima je taj digitalni teror postaje previše to, to se tako ubrzava to se tako brzo mijenja da, da čak ni oni koji su doma u tome ne uspijevaju uhvatiti sve konce u svojim rukama ajde pokušajmo na, malo, malo, pes... malo krenuti, ajde. da, dakle na, na ljepotu svijeta a, ili... živjeli ste diljem svijeta a, u istinu svjetski čovjek. Danas je puno priče o emigriranju, o općenito o migracijama, i Hrvati migriraju, evropski narodi migriraju, Afrika migrira, Azija, svi se nekamo kreću. Da. Svi imamo u obitelji ljude koji su otišli pa ih viđamo i tako, da. i to je jedna česta tema o kojoj se razgovara. Recimo, kod nas ovdje u BIH da. imamo stare gastarbajtere imamo ove nove gastarbajtere koji su mojih godina da. i mlađi i imamo uh, djecu jeli, i starijih i mlađih da. generacija da. od kojih su neki ostali recimo Hrvati, Bošnjaci ili Srbi, da. ali neki su postali Njemci, Austrijanci Englezi i tako dalje sada u ovome dobu modernih kompleksnih identiteta gdje je tu mjesto za mene za vas pa znate šta ja moram krenuti od dande od kuda jesam ja sam prvo ne znam selčanin iz tog mjesta sam potekao roditelji sim od tuda u splitu sam bračanin u zagrebu sam dalmatinac u austriji sam hrvat u velikoj britaniji europljanin u americi građanin svijeta kod mene su identiteti kao kod kapule onako složeni jedan do drugoga i zapravo ljudi koji nisu integrirali svoj identitet imaju problem. Oni se zaustave na jednoj razini i onda se drže toga i sve ostalo im ne valje i sve ostalo je strano i drugo. Ja pokušavam integrirati svoj identitet. Ja recimo ne mogu biti građanin svijeta. Ja vjerujem da sam građanin svijeta i kozmopolit. U svakoj zemlji sam pisao knjigu te zemlje i pokušavao prodreti u srž njihovog razumijevanja svijeta, u njihovi mentalni sklop. Dakle, ja sebe držim kozmopolitom, ali sam prije toga Hrvat. Ja ne mogu biti kozmopolit i građanin svijeta bez da sam hrvatsko biće, odkud sam prošao taj jezikme. Bio sam prijatelj sa Jozefom Brodskim, koji je čuveni pjesnik ruski, živio je u Americi, bio je nekoliko puta u Londonu na predstavljanjima, tamo smo se sreli i on je meni rekao kako je za njega domovina ruski jezik, iako je pisao i na engleskom. Ja, ću, ja sam se potpuno složio s njim, rekao, i moj je jezik, i moja je domovina hrvatski jezik i to trojedni hrvatski jezik, čakavski, kajkavski, štokavski. I jedna od mojih opsesija životnih je upravo ta briga o jeziku. Ja sam kao dečko kad sam išao u osnovnu školu u selci Malotogobraču, no mi smo čakavsko mjesto i čakavska većina je bila u prvom razredu. Recimo 90% nas je bilo čakavaca, 10% štokavaca i sumartina koji su pred recimo bojnama bojnama turskim pobjegli na otok i, i Martinje, stvar u je stvarno štokavskom mjestu i ovaj, ja sam tada osjetio da u tom jeziku postoji neki rez neka, neka raspuklina i da š, ovi štokavci sumartinja su došli na svoje ja sam se trebao mi smo se čakavci trebali prilagođavati štokavskom standardu i od tada sam počeo razmišljati o tome kakav je to hrvatski jezik, kako ja moram učiti ovaj štokavski standard u školi, ja govorim čakavski. I onda polako sam, ne znam, razmišljao sam u tome, rasto i, Ali moja vizija i moj in, instinkt od samog početka, a to je da bi Hrvatska trebala biti jezično integrirana na neki način, nije se oživotvorio. 1991. ja osnivam svoju Čakaj što sve jezič, sve hrvatsku jezičnu smotru kroz razvjedu u selicima na toku braču, gdje ću drugdje nego u rodnom mjestu, tu znam sve i znam kako ću to napraviti. I ovaj, kao što su stari Grci ovaj, e, e, fuzionirali svoje e, atičke dijalekte u takozvani starogrčki jezik ili grčku kojine, tako sam ja vjerovao da je zapravo idealni put razvoja hrvatskog jezika upravo integracija čakavskog, kajkavskog i štokavskog idioma, jer to je silna leksička pričuva i bogatstvo koje naš trojedni jezik ima. Recimo, ozeljski krug književni zrinski Rinski Frankopani, oni su zapravo govorili jezikom koji je bio isto jedna vrsta hrvatske koji ne ili mješavine. Međutim, kada su dekapitirani u Bečkom novom mjestu, kada izgubite elitu, izgubite i projekt. Tako da zapravo ovo što sam ja počeo već tamo negdje polovicom osamdesetih, a možda i ranije, prije nego što je došlo, što se rodila Hrvatska, je zapravo, kažu neki čak i revolucionarni, ja pokušavam resetirati ili presložiti odnos Hrvata prema hrvatskom jeziku i dugo sam se trudio, godinama sam predlagao da se ta zlatna formula, kako sam je nazvao hrvatskojska čaka, je što? Da postane kulturnim dobrom, nematerijalna baština i uspio sam. 29. studenoga 2019. Vijeće za nematerijalnu baštinu Ministarstva kulture je priznalo tu zlatnu formu kao kulturno dobro, i evo sada Zakon o jeziku de facto jest baziran na toj ideji zlatne forme Hrvatske, čaka što i čakavski i kajkavski je vraćen u opticaj, ja uvijek kažem Hrvatsko što može se razumjeti jedino u odnosu na ča i kaj, dok je srpsko, što srpski jezik. Evo recimo ovaj koncept zajedničkog jezika, deklaracija jeziku, to je zapravo jugoslavenska ideja, a Jugoslavije više nema. Dakle, ja pokušavam staviti sve svoje Hrvatsko na stol i gledati što je zapravo u Hrvatskom interesu i što nam odgovara ili ne. Gdje je tu Hrvatski jezik u BiH? Ja to pitam s razlogom. Zbog toga što u BiH imamo jedan, jedan frankensteinski jezik koji se naziva BHS, bosanski, hrvatski, srpski. I onda tu može sve, srpski jezik sa kroatizmima i hrvatski sa srbizmima, nikakva pravila se ne moraju poštovati i sve je označeno kao BHS. Koliko je to opasno i koliko je to prijetnja zapravo razgradnji nacionalnog identiteta Hrvata A šta, neka, i ne samo Hrvata. Ja svakomu dopuštam da radi što hoće, ali mi moramo misliti na vlastite interese i na svoju sudbinu i na svoj jezik koji je naša domovina. Dakle, imamo taj trojedni jezik. Pa mislim, recimo, ja pišem čakavsku poeziju, pišem štokavsku i pišem poeziju koja isto je jedna vrsta kojneizacije ili mješavine tih triju hrvatskih grana ili idioma ili stilizacija. Ja eh, ne želim zvati dijalekti, jer odmah im dajete, ovaj, stavljate ih dolje. Recimo, ako je otac Hrvatske književnosti Marko Marulić i kako kaže da tom čakavskom svom da je u versi hrvatskih skovao svoju joditu, onda nemamo što puno razmišljati. Recimo, Krleža je napisao remek dijelo Hrvatske književnosti balade Petrice Kerempuha na Kajkavskom, pa nećemo to odbaciti, to je, to je silno bogatstvo. I on je jako prezirao Gaja, u njegovoj ulici živim u Zagrebu, zato što je preradikalno aplicirao tu ideju štokavskog standarda, umjesto da barem otvori prozorčiće, ja kažem, barem otvorite prozorčiće na tom standardu i dopustite čakavskom i kajkavskom ili subštokavskom leksiku da uđe i da oplemine. Ako ja recimo pišem jednu pjesmu, pa neću u isti put upotrebiti riječ dom, Jednom ću potrebiti hiža, drugi put kuća i tako dalje. Dakle, bogatstvo od viška glava ne boli. Ja se jako trudim da sve te elemente držim zajedno i to se vidi u mojoj poeziji. Recimo, jedna pjesma koja se zove Morski božić, ona je koncem prošle godine za božićni broj vijenca objavljena na naslovnici. Zove se Morski božić i vidite, to je kombinacija čakavskog, kajkavskog i štokavskoga. Da vidim je li, je li tu negdje možda je mogu pročitati. Morski božić, uzdarju se veruvali, modri, srhni, kanozima, zima. Djetić morjem naježenim, na slamici barke drima. Ribar ga i kuren ginga, pjevušeći nina nena. Skuše cipli o radu, frolu se mrežu tišću. Što će sinku malom darak ovog mora hrvatskoga, kad je blago sve što drago, srebro lustri, prahno ništa. Evo, to je za mene obrazac kako bi hrvatski jesik trebao. I, naravno, nikoga ne prisiljavam ni na što, ali i to je kako ja pišem ili kako pokušavam pisati. Dakle, to bogatstvo koje imamo, to je zapravo recimo profesor Katičić, koji je po ovom sudu najveći intelektualac hrvatski, umro je prije nekoliko godina, on je na jednoj smotri uh, promovirući masno vjerac pet, ovo je broj šest koji sam donio tu. U, izabiram pjesme onih koji su ovjenčani na toj smotri, imamo zid od poezije. Ja izabiram stihove, svaki taj oliveatus ili omaslinjenik o ili ovjenčanik ima svoje stihove na ploči, imamo već 33 ploče. Ove godine će biti 34. smotra dakle, čitav život sam tomu posvećen. Rekao je dakle, kad smo promovirali Masno Milac da je ovo što ja radim sa jezikom, da je to najvažniji projekt od osnutka Hrvatske države. Ja sad ne želim biti preponosan zbog toga, ali to je on rekao. I on je to čak i napisao i stoji za toga, napisao esej o zlatnoj formuli Hrvatske čega i rekao je da, da, je to nešto što, što treba slijediti itd. i tako dalje. Evo sad je to ušlo u zakon o hrvatskom jeziku na malo razvodnjeni način, ali ono ča crtica, kaj crtica što, to je zapravo, ja to spoređujem sa živodajnom molekulom vode, gdje su, gdje je atom kisika, što, taj standard. On se sjajno potvrdi, on ništa protiv standarda, neka živi i straje, mnoga literatura je napisana na njemu, ali barem dopustite da ovaj, ova pričuva silna, to bogatstvo čakavsko i kakavsko, barem leksički, oplodi i oplemeni taj standard. Tako da, ovaj, Postoji li tu opasnost da se izgubi ta silna jezična rezerva? Pa ako budemo radili riječnik, ako se to negdje zabilježi, ali znate šta sad poslije taj neki teror, ovaj, to anglosaksonskoga, pa pogledajte sve te aplikacije, sve na engleskom, dakle od ozgo dolazi jedan, jedna vrsta ovaj, Neću reći terora tog ovaj, Anglo Saksonskog ali. Eh, to je jedna multifasetna borba i briga. Skrb o hrvatskom jeziku je zapravo normalan narod mora skrbiti o svome jeziku Francuzi, to i itekako dobro rade. Ako mogu Francuzi, zašto ne mogu Hrvati? Zašto se Hrvate treba udarati po glavi ako to rade? Tre, trebamo svi biti ravnopravni. Ja, ja sam ravnopravan francuskom veleposlaniku u Iranu, tu se po prezensu odnosno tko je prije došao on je važniji od onoga koji je došao kasnije dakle svi smo u tom smislu isti i ravnopravni dakle ja ovaj kakav, kakav je odnos u, u tim u drugim kulturama civilizacijama prema poeziji jer mi je jedan naš zajednički prijatelj skrenuo pozornost na to da recimo u japanu da ste vrlo cijenjen haiku uh, pjesnik. Da... Pa tamo sam, tamo sam osnovao nagradu Vladimir Davide haiku je word koja je na engleskom jeziku i tu sam, koncept je zapravo taj da i klasični haiku koji ima sva neka pravila i ovaj moderni su ravnopravni. Ja uvijek sam inkluzivan i pokušavam izjednačiti stvari koji nisu baš ovaj na, isto, na istoj razini i osnovao sam tu nagradu, ja sam je jedini, ovaj, ono, barem tih prvih deset godina, brinuo o njoj, bio sam sudac, presuditelj i to je bilo osnovano u i tamo je nekakav think tank azijski koji je, koji je bio neka organizacijska platforma, meni su slali sve te aplikacije, odnosno pjesme i ja sam ih naravno birao i izlaze mali, ovaj, male knjižice koje su, to je, to je jedan od najznačajnijih bio Haiku natječaja na svijetu. I, I njegova reputacija je bila nevjerojatno visoka i recimo Akito Arima koji je otac e, Haiku International Association, jedan veliki intelektualac, japanski s kojim sam bio prijatelj, evo koja je njegova važnost, recimo kad se u parlamentu odrađivalo, da li možda žensko dijete može naslijediti cara jer još nije bilo muškića, nije se rodio. On je bio recimo sa Sadako Ogatom u tom tijelu trojice koji su trebali donijeti tu odluku da i žena može biti nasljednica krizan krizantemom trona, dakle carica. Dakle on je u ovaj i on, dakle i, i, i modernisti japanski i, i i klasični i klasični haiku pjesnici japanski su svi pristali uz ovaj moj koncept recimo Akito Arima je čak u jednom velikom eseju o haiku poeziji među 20 najboljih haika u povijesti stavio je moj haiku kojeg sam napisao u Japanu ne? je li istina da kako mi ovaj naš zajednički prijatelj kazao da je Japanska carica o, zapravo obožavala vašu haiku poeziju i da vam je to i pa, na taj način da su vam se da, otvorila vrata. znate šta ove, carica je jedna vrlo <laughs> specijalna osoba, ona svira klavir, ona piše poeziju, ona je vrlo educirana, govori fantastičan engleski. S njom se ima iznimno dobar odnos i zapravo ja sam njoj bio poslao jednu bibliofilsku ediciju u kojoj je bila jedna pjesma koja se zvala na hrvatskom kukurijek, na engleskom Christmas Rose, Dakle, to su neke izdanja koje je naša grafičarka Zdenka Pozajić radila i kako je jednom srela u Zagrebu, rekla imaš li koju japansku pjesmu, ja sam joj dao tu, onda je neko to na japanski pa na engleski, ona je dala nekakvu ilustraciju, to su onako bibljopirske izdanja, prekrasan papir i tako dalje. I to stvarno izgleda kao divot izdanje. Ja sam dobio desetak primjeraka od nje, jer to je ipak knjiga u kojoj sam ja glavni lik, onda sam ja to poslao carici, caru, prestolo nasljedniku koji je sada car, Haruki Murakamiju, uh, Dalaj Lami, svima koji su mi činili se bitni da to prime i razumiju. I carica nije odgovorila. I kad sam se opraštao iz Japana, došao sam do cara, on je ovaj, pitao me kako mi je bilo u Japanu, kako je, ja kažem, znate šta, ovaj, bez japanskog iskustva ja ne bih imao ucijelovljeni osjećaj svijeta on kaže kako to mislite kažem pa sve što mi na zapadu radimo radimo nekako kompen, kompen, kompenzacijski odnosno dopunjavamo vas ili vi nadopunjavate nas recimo mi uvijek brojimo prema vani s prstima a vi prema unutra e, mi uvijek dodajemo a vi smanjujete i oduzimate vi ste asketi vi reducirate a mi dodajemo onda ovaj, kad recimo Japancu kažem da sjednem na isto, onda uvijek sjedne na rub, mi ćemo sjesti u sredinu. Dakle, postoje neke stvari koje su vrlo ovaj, op opozitne, a zapravo kada ih stavite zajedno, vidite da zapad i istok na neki način su u nekoj ravnoteži. I ovaj, nakon 15, ne znam, 20 minuta razgovora s njime, uca neko na vrata, ulazi carica. Ona nije trebala doći meni jer ja sam sam, ali je protokol, kad, kad mi me nabljivo taj sastanak sa carem, rekli su, carica želi biti na vašem oproštaju. Ja sam rekao, ja znam zašto, pa zato što smo dobri prijatelji. Ja sam recimo njoj jednom objašnjavao ljepotu jednog suši dučana na sjeveru Honšua, Naime, tamo sam imao jedne gospođe koja je ugošćavala hrvatske glazbenike, za svog pokojnog supruga je formirala jedan prekrasni ovaj, koncertni hol. I, ovaj, ona me odvela u um, nekakav sushi shop, šo, dakle ja sam ušao taj dučan, a onda pred, predano je bio zid, a na zidu je bila ona, kako mi u Dalmaciji kažemo, ponara, slijepi prozor. Uh -huh. Dakle, udubljenje, a na onoj donjoj, ne znam, plohije, bila, bila su dva drvena nekakva stalka, a na njima je bio e, bila kljova slonova. Ali kako je ta kljova bila namještena tako da je zapravo na rubu da padne, ali neće pasti jer taj koji je namješta našu točno ravnotežu i stalo gledam hoće li pasti, neće pasti, ali neće pasti i gledam. I ja kažem carici kad me pitala ovaj, na tom na nekom ručku, Kažem, pa evo pogledajte ta ljepota, taj osjećaj za tu ravnotežu. Ja sam to nazvao ravnotežna neravnoteža. A pozadina je bila šinto boja tamne krvi i taj bijeli ili onako žučkasti kljovan. kaže ja carici nikad nešto ljepše u životu nisam vidio. Ona kaže zar zbilja? Evo, to je taj japanski osjećaj za ljepotu. I sada ona dolazi, dakle, ovi ovaj su mi rekli da ona će dođarska je dobro, da razumijem zašto nakon ne znam 20 30 minuta ona stiže u pratnji i nosi nešto u svom nekoj marami zamotano car se diže ja se dižem ta dva protokolarna čovjeka sa strane se isto dižu i ona dolazi k nama otvara to i kaže i pokazuje mi to bibliofilsko izdanje koje sam mi dao prije 6 mjeseci i kaže mogu li vas pitati ovaj neka pitanja u odnosu na ovu pjesmu Kukurijek ili Christmas Rose. E, kažem, nikada nisam ništa ljepšu u životu pročitala. Mislim, mene je neugodno ovo ponavljati, ali tako je rekla. I onda me postavila par pitanja. Što znači ovdje Helebores Kroatikus? To je kukurijek, to je jedna endemska vrsta koja raste u sjenovitim dijelima Zagorja i Slavonije. Recimo, Japanci obožavaju taj cvijet zato što je recimo, latice su cr ili crne ili zelene, dakle, tako je skrobiti skroman. Oni jako vole te skrobite i skromne stvari. I ovaj... I onda kada je to, ja sam odgovorio, onda što ovdje ovaj Krist radi, Kristo i tako da je sve objasni, nje objasnio, onda kaže, mogu li nešto zamoliti? Kažem, izvolite ako smoga, koja mogu ispuniti želje. Mogu li vam na oproštaju pročitati ovu pjesmu? Ja nisam mogao doći k sebi Pa naravno da možete i onda ona počne drago Štambuk, Christmas Rose. Ja ne znam gdje sam bio u tom trenutku, a car je onako zaljubljeno gledao ovaj, i jako su dobro složen. Vidi se da je da je obožava. I ona je to pročitala i to je bio oproštaj od carice i od cara s nje, njenim čitanjem moje pjesme kad sam odlazio, stepenice su neke dole, ova dva koja su me pratila, ovaj, dole sam se vratio i oni su bili na vrhu i ja sam se naklonio. I onda sam otišao, ali kako sam bio dirnut svim time, onda sam se još jednom nakon deset metara okrenuo, deset koraka okrenuo i opet sam se naklonio. A Japanci vas nikad ne pušte, dok ne, uvijek gledaju za vama dok ne zamaknete. To, to je nevjerojatno su subtilni. Ja kažem vama doviđenja i odlazim i doviđenja. Recimo oni, ako vas ispraće u kolima, oni će gledati dok kola ne zamaknu iza ugla i pratit će vas i klanjat će se i a, očni kontakt će biti, biti živ. Tako da nekad sam se činio, kad sam iz Japana dolazio u Hrvatsku, kao... što se svi ne, ne da doldu, u džunglu, džunglu neko <laughs> da, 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 Mislim, malo, malo sada pretjerujemo, a, ali... Evo, to je, to je ta japanska kultura, ta subtilnost, to. Ta, ta redukcionizam, to... A, kad je riječ o hindusima, kazali ste da, da ste i naravno i u Indiji pisali, i objavljivali. Da. Ono što me zanima je koja je to razlika, i to, to ste kazali ranije m, šturo, a, ali koja je razlika u tome mentalnom sklopu u odnosu na prosječnog zapadnjaka? Dakle, kad govorimo o indicima, o snate, hindusima... Znate, recimo, Herman Hesse je rekao da je polovicu svoje duše našao u Indiji. Recimo, ako budeš dovoljno dugo stajao uz rijeku i ako budeš strpljiv, vidjet ćeš jednoga dana kako rijeka nosi tijelo tvojega neprijatelja. To recimo neka kineska ovaj. Mi smo puno praktičniji, materialistički orijentirani. U Indiji zapravo oni uvježbavaju svoju duhovnost. To nije duhovnost našeg tipa, ali je duhovnost koja je i prisutna i živa. Oni vjeruju u taj braman, dakle Brahman to je taj neka vrsta ovaj, duhovnog svijeta, a mi smo zapravo ta Božja iskra, svatko ima svoj atman ili dušu, duša. Mislim, ima tu, može se to komparativno isto istražiti i naći, naći paralele, ali Indija vas uči spiritualnosti na jedan vrlo neobičan i drugčiji način od ovoga našega. Tako da, kad putujete svijetom, otvaraju vam se horizonti i postajete, ja sam nakon Indije postao puno tolerantnije ljudsko biće nego što sam bio prije Indije. Toliko, Indija je čista postmoderna, kako pravilo postmoderne, anything goes, sve je moguće tamo. Takih varijanti, religija, podreligija, ma, ma mislim to je jedna tako bogata zemlja da tako da zapravo mi je ovo bila čast da je sada indijski veloposlanik u Hrvatskoj prebio na hinski moje indijske pjesme. Evo recimo jedna mala pjesma, baš mala, praktički jedna rečenica. Naslov je Indija, zemlja koja nauči me umivati se jednom rukom. Kako se vi umivate? Uzmete, voda teče, uzmete vodu i umijate se, a oni kako je tamo jako malo vode i suše su i tako dalje, ono malo vode što pada iz tog nekakvog izvora, oni uzmu to u jednu ruku i onda to prinose svome licu i kao mačka onako istrljaju se obraz s jednom rukom. Evo, to su te subtilnosti koje čovjek kako je osjetljiv i atentivan prema svijetu mora zamijetiti. Evo, to, je jedna, to nije pjesma, to je zapravo jedna rečenica, ali Rečenica koja nešto govori o Indiji. Htio li... Ali, a, a kad smo govorili mm -hmm. recimo o ovim odlascima i dalekom mm -hmm. svijetu, htio sam... Čekajte, gdje je ovo? A, htio sam... U Japanu sam upoznao Jadranku Stojaković i jako smo se družili i ona je uglazbila jednu moju pjesmu koja se zove... 1918, ali naziv smo joj promijenili u daleko. Mogu pročitati tu uh -huh. pjesmu da vidite o čemu je riječ. I nalazi se na YouTube, pjesma se zove Daleko, naći ćete se nekim brodićem koji plovi, već je bila i u kolicima, jer je umrla od motorno-neuronske bolesti. I vidite da je u kolicima, to je motorno-neuronska bolest, ona koja te od ozdo počima i, i na kraju dolazi i do glasa, ali to je, to je bio baš njezni labuđi pjev. Dakle, daleko plove brodovi odnose naše drage u daleke strane zemlje. Daleko brodovi plove. Odnose naše živote u škrinjama s bijelim brašnom i bačvama zlatnog ulja u pohlepne strane zemlje. Daleko plove brodovi i provom paraju srca. Što ćemo s polovicam njinim u dalekoj stranoj zemlji. Mislim, meni je ta pjesma vrlo bliska, jer sam zapravo stalno u stranim zemljama i na neki način vrlo dobro razumijem tu raspolučenost srca, pogotovo naših ljudi koji napuštaju zemlju. Ja sam dao godinu, 1918. mogla biti bilo koja godina, ali u toj pjesmi koju ona pjeva, predivna je ta pjesma, i jako ima puno ovaj klikova, zove se Daleko, i to je njezin zadnji CD, i zapravo to je oproštena pjesma njezina, njezina je poznata je po svojim sevdalinkama, po što te nema i tako da, da dalje. Vrlo, vrlo je poznata, Evo, je ovdje u ovim krajevima zato zato i spominjem da htio sam da još malo jel o svemu razgovaramo ne u iran kao <laughs> ja, sa bliskom istoku iran, iran je ja kažem uvijek zemlja pjesnika ruža i slavuja to je u onom ideal, idealnom A, smislu nisam znao da je poezija toliko popularna u Iranu i da je puno popularnija od proze, recimo u Europi. Ono, Znate šta, činim se to je... puno više i piše i čita Znate šta, proza. ljudi tako, taksista će vam recitirat poeziju, brijači će vam recitirat poeziju, njihova šahna ili knjiga o kraljevima. To je, to je, to je, zapravo ono osnovno štivo. Ja sam napisao ovaj, jednu pjesmu o njihovoj svetoj planini Damavandu, kojoj hoda Zaratustra tamo živi mistična ptica Simorg za Hak to je ugašeni volkan, to je simbol zla on je u tom vulkanu mislim recimo svi o veliki Japanu, pjesnici Indiji znamo dosta toga ali Iran nam je nekako ono zatvorena je zemlja za uopće nemamo neku predstavu je, što se tamo događa to je domađa. vrlo složena zemlja i stara kultura i ovaj ja sam uvjerenja, sklon sam vjerovanju da su Hrvati potekli iz tog dijela ovaj, svijeta. Recimo, bio sam na Hafezovom grobu, na Sadijevom grobu, na e, Omarhajanovom grobu. Mi, ti mauzoleji su to znači, ljudi hodočaste tamo, kao da su sveci ti pjesnici. Pjesnici su zapravo vrlo citirani političari, vrlo često citiraju pjesnike ne, ne, kod nas, pa mislim pjesnici su gotovo gotovo prezreni ja ne znam ali u iranu biti pjesnik to je recimo sjećam se kad je došao borel ja sam tada predsjedao Europskom unijom, jer u iranu nema predsjedništva Evrop... nema misije eu pa ona zemlja koja predsjedava ja sam po toj dužnosti otišao u iran da budem predsjedavajući ostalim veleposlanicima u mom veleposlanstvu kad je došao borel iako ovaj, veleposlanici drugih zemalja ne prate nikada ministra vanjskih posla Evropske unije, on je mene nekako prigrlio, na aerodromu sam mu rekao deset rečenica o Iranu, rekao je, bidete s nama, i bio sam na svim najpovjerljivijim razgovorima. Taj čovjek je jako dobro vodio razgovore sa Irancima. Ne smijete biti arogantni, morate biti empatični. Ja sam shvatio da mnogi moji kolege se ponašaju arogantno, svisoka prema tim ljudima i to je to je veliki fopa. I ovaj, sjećam se kada me je bivši ministar vanjskih posla, predstavljao njemu. Rekao da sam ja veliki pjesnik, da sam neuro itd. i tako dalje. I, nazvao me mistikom. To je najveći kompliment koji sam dobio u životu. Mističnost, ezoterija u toj zemlji je ovaj pojem, recimo, Rumi, ša, Šamsota, Briza, Hafe, Sadi, ti veliki pjesnici Omar su stvarno nacionalni heroji. Postoji li neka ključna razga između Irana i drugih nacija Bliskog istoka? Pa zato što su zapravo Osim Iranci, su, Iranci, su, Iranci šiti i oni su primili islam od sunita, ali oni su ga prilagodili sebi i na neki način su akomodirali islam i pokušali su ga napraviti drugčim. I napravili su ga drugčim. To je jedna vrlo mučanička kultura. Stalno se govore o šehidima, o jako su puno odjeveni u crno, imaju arbain 40 dana nakon na šure, kada zapravo slave svoje mame, 12 mama, prvi Hasan, prvi Ali pa Hasan pa Husein i tako dalje onda odlaze u Karbalu, bičuju se, imate osjećaj kao da je to neka pasija na Filipinima, kada se, kada se ljudi čak stavlju na križi, bičuju i imitiraju mm -hmm. muku Isusa Krista. Dakle, ima nešto, nešto vrlo slično tom kršćanskom, ovaj, flagelanskom, mučaničkom nekakom duhu. I Iranci uvijek nekako se odnose prema tome i baš nekakva kultura koja mučeništvo i, i, krv tih svojih mučenika nekako gleda na jedan način drugačije nego mi na zapadu. I to, oni su posvećeni tomu i, i svatko tko je mučenik, evo sad su recimo predsjednik i ministar vanjskih poslova stradali u toj helikopterskoj nesreći na Alborzu i naravno ono si proklasi šehidima, mučenicima i... Kako živi prosječan Iranac? Znate šta, sankcije zapravo tu zemlju jako možda dijelom i zbog sankcija je došlo do ove nesreće, jer nemaju zamjenskih dijelova, to je nekakav američki helikopter, i onda oni sami su vrlo su inventivni, oni proizvode te zamjenske dijelove, Ovdje su ovaj, možda, možda nešto otišlo u krivo, možda zamjenski dio nije bio dobar, no dobar, a i bilo jako ružno vrijeme. Ja sam rekao, kad su me zvali iz Zagreba, rekao sam da je ta nesreća vrlo ličila meni na onu nesreću Rona Brauna, kraj Dubrovnika. Ružno vrijeme, kiša, magla, oni su udarili u neki vrh tamo u sjeverozapadnom Iranu kad su išli iz, iz grančnog područja gdje se nekakva brana ovaj, gradila ili otvarala. Tako da... Kad govorimo o Bliskom istoku, čini se da ponovno lomi se razbuktava se jel vas zabrinjava ta situacija kako Absolutno. vidite neki rasplet ili vidi li se uopće rasplet ili će dalje, do, dalje pa, ići, svi govore o svi se. govore o soluciji dviju država ali neki vrlo, vrlo pametni izraelski recimo komentator kako se gideal levi on je rekao da je to mrtva solucija on je jedan vrlo inteligentan čovjek i ja vjerujem da Ovi sad više ne znaju što će dvije države, dvije države, kako će se to složiti. To je jedno od najtežih svjetskih problema. Svi su uključeni. Svi da, su uključeni. Sve, sve zemlje bliskog istoka su, čini se uključene da, u, da. u tu priču. O, u istinu, jel kako sam rekao, vidite li neki rasplet? Vidite li šta na, na obzoru? Pa, htio htio bih vidjeti, jer to stvarno a više nema smisla. To što se događa s tim ljudima u Gazi je, katastrofalno, naravno, i taj prvi udar je bio loš i ovaj sada osvetnički pohod na, na gazu je nešto što, što se ne može opravdati. Ali, kazali ste jednom, sam ja... Kazali ste jednom prigodom bez doze idealizma u međunarodnim odnosima naš svijet nema zdrave budućnosti, a možda i nikakve budućnosti. Pa ja vjerujem da je idealizam neophodan, ali ne neki naivni idealizam, idealizam. A to sam htio pitati, ko je, kakav idealizam? Koji idealizam? Pa idealizam koji je nekako korijenjen u životnim interesima i prostoru ljudskog življenja, ali ako ne budemo plemeniti, plemenitost je zapravo za mene najveća ljudska vrlina. Ako ti političari nisu vizionari i plemeniti, politika bi zapravo trebala biti jedna plemenita djelatnost. U stari Grka sve što je briga za opće dobro, to, to mora biti nešto vrlo elevirano i važno. Dakle, kako promijeniti politiku da ne bude interesno orijentirana i da samo ne gleda što je tu za mene? Dubrovčani stari su bili vrlo pametni, ja sam pokušao čak i njihov slogan obliti privatorum publika curate, što piše na Kneževom dvoru, što znači zaboravi privatno i misli na opće dobro. Ja sam bio prijatelj sa Bankim Munom koji je bio generalni sekretar Udjeljnih naroda, jer sam bio u Koreji, južnoj, gdje je on bio ministar vanjskih poslova, pa sam ga tamo upoznao. Onda sam mu poslao prijedlog da se taj obliti privatoran publika stavi u ulaz na Udjeljne narode, tako da čitav svijet zna da ne mislimo na privatno, nego na opće dobro. I jako sam se trudio, na kraju to nekako nije uspjelo, kao treba to dati vašoj misiji, ja sam dao misiju, a onda kad date nekomu drugomu kojemu nije toliko stalo do toga, to propadne njegova tajnica, šefica kabineta Eva Busa koja je američka poljakinja, bila je čak u Japanu i rekla da to je to jako dobar projekt i da bi ga on rado ovaj, blagoslovio, ali kaže ne možete vi iz Japana to podržavati, mora to vaša misija u New Yorku podržavati. I kad sam ja to dao svojoj misiji, ništa se nije dogodilo, neću komentirati dalje. Dakle, ovaj, ja sam čak htio da se taj slogan Obliti privatorom publika kurata unese i u sabor, Hrvatski, na ulazu Hrvatskog sabora, jer to je to kuća koja imitira taj knežev dvor i tu Dubrovačku pametnu politiku. Međutim, to se nije dogodilo. Ljudi ovakve plemenite stvari percipiraju kao, kao nešto što smeta, što, što nije, što nije in, što... Danas plemenitost to... nije na cijeni. Svijet je pun je cinizma, pun je profitokratskih načela, novac, moć, sve suprotno bi trebalo raditi od ovoga što svijet danas radi ako ćemo preživjeti i opstati. To je meni jasno. Ali smo razgovarali o tome, da nikog na Titaniku nije briga. Na Titaniku, da. Ali dobro, ljudi koji vide to, pa ima ljudi koji to kuže. Ja mislim da nije baš da, da, da mnogi ne kuže što nam se događa i što se može dogoditi. Ali oni nemaju nekako i valjda pristupnim medijima ili nemaju mogućnosti da iskažu svoje, svoja stajališta. Ta visoka politika je sva u interesima, u nafti, u geopolitičkom širenju, geostrategijama. Ovo je geopolitika je sada sve. Tko će koga i kako, tko će vrši teritorij zapasati, tko će biti moćniji, resetira se odnos u svijetu, Kina, Rusija, Iran, to je šankajska grupa, NATO grupa na zapadu. Gdje je tu Bosna i Hercegovina? Bosna i Hercegovina <laughs> i Hrvatska, to su male zemlje, ali Bosna, Bosna, Bosna i Hercegovina Bosna je Bosna Bosna i Hrvatska. I Hercegovina. Hrvatska je i u NATO, i u EU, uniji, Bosna i Hercegovina nije ni tamo, ni tamo. I Bosna i Hercegovina je zapravo i dalje vrlo jedan teritorij otvoren ne, ne za sređen. Sređen. Da, za otvoren za sve utjecaje. znate šta, ja mislim, Bosna i Hercegovina je za Hrvatsku iznimno važna zemlja. To je zapravo prva zemlja, po mom sudu, koju bi, koju bi, Hrvatska trebala prigrliti. I to je, kada gledate geopolitička, geopolitika nije bez vraga ovaj, važna, vidite da zapravo taj oblik Hrvatske, dakle, kao bumerang izgleda. Ja sam u jednoj pjesmi rekao Hrvatska je bumerang. Je, kamo god da je hitni, hitim čemu god je putim ona se vazda vraća ubojita istu obnavlja ranu posred istog srca dakle kad gledate sve rijeke koje teku prema jadranu prema savi to, to je jedna cjelina ja ne znam moja idealna varijanta bi bila da hrvatska i bosna budu zajedno naravno da je to ovaj pomalo pomalo fantazam jedan ali ja sam za vrijeme rata puno više radio za Bosnu i Hercegovinu nego za kad je počeo rat u Bosni. Ja sam se jako angažirao. Imao sam nastupe na trafalgarskim trgovima. Čitao sam Mejljevu pjesmu o Sarajevu. Čak sam osnovao e, skupinu prijateljstva u parlamentu za Bosnu i Hercegovinu. Radio sam sve ono da pomognem Bosni jer sam shvatio da je naša sudbina zajednička. Međutim, evo, dogodilo se što se dogodilo. Ja sam jako zainteresiran da odnosi između Bosne i Hercegovine i Hrvatske budu što bolji. I naprosto smo okrnuti jedni na druge. Ne znam koliko se situacija promijenila od onih nekih ranijih vremena i nekih onih idealnih vremena kad je Starčević govorio ovaj, da Hrvati mogu biti i muslimani, i pravoslavni, i katolici. I ja mislim da zapravo ta vrsta nekakve trojedne religioznosti bi zapravo trebala biti hrvatska osnova. I ja ja bi, mislim mi, da se stvari Bito su se ja vjerujem da jesu, da. ali ja govorim kako bi bilo da, da je bilo ili kako bi bilo kad bi bilo idealno. Ovaj, da da, recimo da, ja sam napisao pjesmu o Srebrenici. Da samo izvolite. Ona je objavljena u knjizi Teurgija, to je tiskano od 2017, sad je zbog ove ovaj, rezolucije. rezolucije, možda aktualne. Bijeli srebrnički nišani, tko li vas ukrade posjetom sa blažnjivim i kakvom razvidnom igrom nesmiljeni ubojice odvuku pažnju s vaših zabata? Zar je tuga rastvjetana poput Liljana umjesila tijesto za gorki kruh sve iznova? što nam je jesti, koju hranu blagovati u smiraju dneva koji podsjeća na počinak. Muški je počinak koji ne ima riječ za milinu pokreta i slomljeno stapki, što rastu k nebu i zemlje crnice. Tamo negdje kraj foče, povijest se ponavlja, braćo, i goranovo slovo jamama i očima izduštenim iz orbita, poput slijepog sunca, visi nad drinom i proriče, riče bolno kano smrtno ustrijeljeni jelen, doziljući ženke koje u razdvojnosti neslute strašan kraj. Osam tisuća, osam tisuća, osam tisuća i tako osam tisuća puta izgovorit poimenice svaku Božju dušu, brata čovjeka, poput stada ovaca odvedenih na klanje, nedužnih, neupučenih u zlo. Ner ne dođi, amo, dođi da me zagrliš u gustoj šumi, dodaj mi ruke svoje sine da ih posudim vječnosti, tvoj babo. Zaštićena zona, mračno sunce. Šta reći sada? A ništa, šutjeti ništa, i, i plakati. Ima jedna, jedna, jedna koju sam napisao, mala, kratka pjesma, napisao sam je u Jajcu, rujnu 2004. katakomba. U cijelac kamen duh Hrvoja Vukčića ukopa svoje tilo. Ovo tilo kao da je onaj kap vode koja na onom sleđenjenom snijegu probija probija, ide dole u dno. Imam jednu čakavsku pjesmu koju možda htio pročitati zato što je napisana za vrijeme rata u Hrvatskoj. Jedan sin jednog mog prijatelja je poginuo crnim mambama, to je bila postrojba Hrvatska. I onda sam tu pjesmu na čakavskom posvetio njemu i njegovom ocu. Ona se zove Trunkacio. Crne mambe, mišu moj, svitte gnízdo domu tvom. Crne mambe, myšu môj, tigrov zúb i pakla kot. Ko te dat ty zov, hrvásky nám plyne brod, zapasasmo smo morský dúb, pasi zbíše rúb. Skinúte no, mo gláveny i rasitin crnže júd, brnicu ni nataknut otrov mambin primaknut. crne mambe, mišu moj, čuvat će du tvoj škafet sa prstenom od zlata u škafetu ružmarin. Sjajno. Ima tu puno, puno pjesama, ali ko, ko će to sve ovaj složiti i čitati? Ovo, ovo, je ta masno vijenac u kojem zapravo svakih pet godina radim svi pjesnici, evo u ovom imamo Delimir Šicki, Tomislav Domović, Zvonimir Sutlović, Mile Stojić, Mira, uvijek nam Čakavce, Kajkavce, Štokavce uh -huh. i svi. O, ove, kako je rekao profesor Katičić, iz ovih se vijenaca vidi bogatstvo hrvatskog jezika. Problem Hrvatske je da smo mi mali narod i da nismo u stanju izaći na kraj sa svojim bogatstvom i svojom raznolikošću. Recimo, u Francuskoj slikar je slikar, filozof je filozof. A u Hrvatskoj ljudi poput mene moraju raditi i rati strane. Morate biti i diplomat, i pjesnik, i jezikoslovac, i liječnik. Evo, i problem Hrvata je, mislim, također taj da ne rastemo, da nismo sposobni doći na razinu ljepote i važnosti svoje zemlje. Ovo zvuči možda malo pesimistično, ali ja se baram trudim. Gospodine Štampuks, ti i završiti. Hvala vam lijepo na gostovanju u podcastu Gura. Hvala vama.